on me, baby, I know what you want. She won't fuck on me, cause baby, I don't want one. It's a cold, but you is a bright one. Now I see her like, cause baby, you the right one. Dancer, she got me moving like she's Spanish. Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim polpete s mljevenim mesom. Pripremila sam pola kila mljevenog mesa. Dvi fete starog kruha ću izlomiti na male komadiće. Dodat ću jednu čašu kiselog vrhnja, to je ona od 180 grama. Jedno jaje. I žličicu vegete. To ću sve dobro promiješati i ostavit ću nekih 20 minuta da odstoji. Sljedeće što mi treba je češnjak. Kapula. Peršin. To ću sve sad staviti u sjeckalicu i isjeckat. U posudu sa mljevenim mesom dodajem ovu smjesu od starog kruha, kiselog vrhnja, jaja i vegete. Dodajem nasjeckani češnjak, kapulu i peršin. Dodajem i 40 grama ribanog sira, vi možete i više i manje po svojoj želji. Dodajem žličicu soli, žličicu mljevene crvene slatke paprike i po želji papra. Dodajem i mješavinu mediteranskih začina. Naravno, vi možete i nešto drugo po svojoj želji. Sad ću sve to dobro izmiješati i tako pripremljenu smjesu ću staviti u frižider nekih pola sata da odstoji. Sad uzimam smjesu, oblikujem je i slažem na tanjur. U jedan tanjur sam pripremila krušne mrvice i sad ću polpete uvaljati u te mrvice.
U tavu stavljam suncokretovo ulje. Kad se ulje zagrijalo, stavljam polpete. Kad dobiju zlatno smeđu boju, gotove su. Ako ste isprobali recept, ostavite mi dole komentar kako vam se sviđaju. Dobar tek! Sanas, what's good?